Evo s nama je županijski vatrogasni zapovjednik Karlovačke županije, gospodin Goran Franković. Gorane, danas ste održali vježbu ovdje u selu Korana. Možete nešto više reći o njoj, koji je bio cilj vježbe, koji su je sudjelovao? Apsolutno. Drago mi je što si nas došao popratiti, što možemo pokazati čime se bavimo, što smo radili ova 2 dana. Naime, nije ovo vježba samo koja je trajala danas, ona je započela jučer. Ovo je vježba intervencijske vatrogasne postrojbe Karlovačke županije u svrhu pripreme za ljetnu protupožarnu sezonu i pripremu za izvanrednu dislokaciju ovog tima. Jedan od ciljeva vježbe je bilo da upogonimo cijeli sustav plana angažiranja, što smo i učinili tijekom jučerašnjeg dana. Drugi cilj vježbe je bio pratiti nove tehnologije koje smo uz pomoć naših partnera iz Češke dobili na raspolaganje i dati mišljenje na iste. I treći cilj je bio da napravimo moguću suradnju, znači da vidimo kako bi to naše snage na području općine Rakovica, na području grada Slunja primile snage da im treba u slučaju ispomoći. Znači ta 3 cilja smo današnjim danom završili i mogu osobno reći i zahvaliti se svim svojim vatrogascima koji su u njoj učestvovali. Tijekom ova 2 dana bilo je angažirano 33 vatrogasaca, pripadnika intervencijske postrojbe. Većinom su to dobrovoljni vatrogasci koji su u ovom slučaju bili vođeni mojim direktnim zapovjedanjem, pod mojim zapovjedništvom su bili, a u podrazini su bili pod zapovjednicima instruktorima koji su ih tijekom ovih 6 mjeseci obučavali za provedbu ovakvih aktivnosti u našoj bazi u Karlovcu. Ovakva vrsta vježbe, dvodnevna vježba u našim uvjetima sada prvi puta je napravljena na području Karlovačke županije. Praksa nam je da to činimo svaku godinu, da izvršimo dislokaciju određenih snaga. To smo prošlu godinu radili na području Raba. Isto tako dvodnevna vježba i tu se pokazuje i ona samodostatnost jer smo morali i prenoćiti i osigurati smještaj i prehranu. To su niz postupaka koje prate intervencijsku vatrogasnu postrojbu, a to je onda tim za vođenje i podršku. Vi ste radili vježbu, znači dobavu sa otvorenog izvora, odnosno ovdje sa rječice Korane, koja ovdje Korana u biti nastaje Korana tu u selu Korana, i ja ću kamerom pokazat, znači skroz ovim putem gore na vrh, Matovinska lisina je gore na onaj repetitor na vrhu. To nam je bila želja, no međutim došli smo do pola, zato što sama ta visina je u idealnim uvjetima nije moguće da se pokriva sa 30 ljudi. Znači utvrdili smo da sektor u ovim uvjetima ne može biti 1600 metara, nego da može biti maksimalno 700 metara. I to je naš jedan od zaključaka. Utvrdili smo mnoge situacije u ovom tipu i izabrali smo granično područje. Nalazimo se u nacionalnom parku, nalazimo se na granici između Ličko-senjske i Karlovačke županije. Uspostavili smo vezu sa Hrvatskim šumama, nadležnom šumarijom Rakovica. Svi subjekti su upoznati sa našim aktivnostima i svi su nam pružili potporu, na čemu im apsolutno zahvaljujem. Zahvaljujem se našim kolegama iz Rakovice koji će nas danas i ugostiti, koji su vodili brigu o našem smještaju i prehrani, i kolegama sa područja Slunja koji su isto tako tijekom jučerašnjeg dana markirali i sudjelovali u provođenju određenih aktivnosti navigacije naših, odnosno vođenja naših snaga koje su po prvi put se našli na njihovom terenu. Ovo je bilo zamišljeno na način da koristimo otvoreni izvor za dobavu vode, ali razvijajući cijelu priču da u releju u kojem je sada povučeno oko 700 metara
sa visinskom razlikom od 250 do 300 metara. Znači, dobili smo vodu na vrhu sa kvalitetnim mlazom, to nam je ostvareni cilj. Unutar toga relativno smo uspostavili 3 pumpe. Da bi pojačali sustav, dovoljna je bila jedna, ali smo isprobavali nove tehnike koje su nam donesli ovdje kolege iz Češke. Tako je ovdje iza nas, vidjeli ste, i bila jedna plutajuća pumpa sa daljinskim upravljanjem. Imali smo STV vozilo koje prevozi modul, njihove pumpe koje su se pokazale jako dobre. Imali smo puno interesantnih noviteta koji će sada naši vatrogasci kad se vrate u bazu nama reći mišljenje. Temeljem njihovog mišljenja mi ćemo krenuti dalje u suradnju sa dobavljačima. Hvala vam puno, nadam se da ćete već sljedeće sezone sa novom opremom koje ćete vidjeti sad da vam treba ili ne treba biti još spremniji i biti, ajmo reći tako, organizirani i bolje opremljeni nego ove godine. Ja se nadam isto, ovo je sada ljetna sezona, u jesen nas čeka priprema, druge vježbe, da li će biti na ovom području ili ne, očekujemo suradnju sa Austrijancima, vatrogasnom zajednicom Štajerske, to je sada najava. Uspostavili smo suradnju sa njihovom željom da dođu kod nas da se osposobljavaju za gašenje šumskog požara. Ništa, mi vas zadužujemo da nas pozovete da snimimo i to. Apsolutno, vi ćete pozvati. Hvala vam lijepo. Hvala vama.